Danas se obilježava Svjetski meteorološki dan u spomen na osnutak Svjetske meteorološke organizacije 23. ožujka 1950. godine u Ženevi. Na ovaj dan ističe se važnost meteorološke službe za život čovjeka i napredak čovječanstva. Kakvo vrijeme, klimu i vode ostavljamo budućim naraštajima? Tema je ovogodišnjeg Svjetskog meteorološkog dana 23. ožujka, kojoj je cilj ukazati na nužnost globalnog djelovanja bez odgode kako bismo sadašnjim naraštajima pružili sigurnost, a budućim održivi napredak i razvoj. Ovogodišnji Svjetski meteorološki dan je poseban jer se podudara sa jednom važnom obljetnicom, a to je 150. rođendan prethodnice aktualne Svjetske meteorološke organizacije, a to je Međunarodna meteorološka organizacija koja je osnovana davne 1873. godine u doba kada je zagađenje uzrokovano industrijskim i ljudskim aktivnostima bilo na samom početku. Promatrajući zadnjih 150 godina, vidljivo je kako su vrijeme, klima i hidrološki ciklus doživjeli značajne promjene uzrokovane ljudskom aktivnošću, industrializacijom i korištenjem fosilnih goriva. Klimatske promjene danas su dio naše svakodnevice, te će u bliskoj budućnosti vrijeme, klima i vode izgledati bitno drugačije od onih o kakvima uče naša djeca u školama, ističu u Državnom hidrometeorološkom zavodu. Povodom Svjetskog meteorološkog dana, Gradska knjižnica i čitaonica Pula će u subotu 25. ožujka u sklopu programa Subotom u knjižnici na odjelu za djecu i mlade imati posebnog gosta, našeg poznatog meteorologa Zorana Vakulu, koji će u 11 sati predstaviti svoje 4 slikovnice iz serijala pod nazivom Vremenaste priče. Vakula je slikovnice Vjetropirasta, Oblačasta, Sunčasta i Pahuljasta napisao sa ciljem da educira, približi neke često spominjane meteorološke termine djeci, kako bi kasnije bolje razumjela i imala koristi od meteoroloških informacija, posebice u ovo doba sve očitijih klimatskih promjena i globalnog zatopljenja. Slikovnice su namijenjene djeci predškolske i mlađe školske dobi, no svi su dobrodošli. Ulaz je slobodan i nije potrebna prijava.